Danas vam želim pokazati kako pripremiti ove dvije kreme koje su fantastične za bore i sitne linije koje se pojavljuju. Izuzetno je hidratantna, jedan je od najboljih stimulatora prirodnog kolagena. Pogledajte ovu teksturu. Vidiš li ovo? Ne znate kakva je ova krema? Isprobajte je, pogotovo onu prvu koju vam preporučujem, za lice. A druga koju vam preporučujem je spektakularna. Na primjer, ako imate ispucale pete ili jako suhu kožu na stopalima, obožavat ćete je. Vidjet ćete promjenu već od prvog dana. Eto, bez daljnje. Pokazujem vam kako izgleda. Jako je povoljna i jednostavna za napraviti. Impresionantna su svojstva češnjaka. To je vrlo vrijedan sastojak u njezi protiv starenja. Ne brini, nijedna od krema neće mirisati na češnjak. Češnjak sadrži vitamine A, B1, B2, B3, B6, B7, C, E i minerale. Sadrži alicin, spoj koji inhibira proces nastanka bora i pomaže u smanjenju već postojećih bora. Ima protuupalno, antimikrobno i antifungalno djelovanje na kožu. Stavljamo češnjeve češnjaka u malu posudu i dodajemo šalicu vode 200 ml. Kuhamo 7 do 10 minuta nakon što zavri. Kad omekšaju, spremni su. Dobar tek! Zajedno s vodom ćemo ih izmiksati. Češnjak učinkovito smanjuje pojavu bora na licu, vratu i rukama. Procijedit ćemo smjesu češnjaka kroz fino sito. Svojstva i dobrobiti češnjaka koriste se već stotinama godina. Dodajte 1 žlicu kukuruznog škroba i dobro promiješajte. Smjesu stavite na laganu vatru. Dobar tek! Miješajte dok ne dobijete kremastu i glatku smjesu. Napravit ćemo 2 kreme. Podijelimo na 2 dijela. U jednu od njih dodajte 1 žličicu bademovog ulja i 1 žličicu aloe vera đela. Ovo možete kupiti u ljekarnama ili također možete koristiti prirodni gel od aloe.
Po želji možete dodati 3 kapije eteričnog ulja ruže ili nekog drugog po želji. Dobro promiješajte sve sastojke. I stavite u staklenu posudu. Voljela bi da mi napišete u komentarima jeste li već znali za ovu drevnu kremu i što mislite o njoj. Pažljivo ću čitati vaše komentare. Ova krema traje do 7 dana u hladnjaku. Možete je nanijeti na kožu lica, vrata i ruku. Ostavite da djeluje 30 minuta, zatim isperite kožu. Već od prvog tjedna moći ćete vidjeti rezultate. Odmah ćete primijetiti da je koža glađa i zategnutija. Hvala! Sada ćemo pripremiti drugu kremu. Uz 1 žličicu ulja nevena i 1 žličicu meda. Sve sastojke dobro izmiješamo. Stavimo u staklenku i možemo čuvati u hladnjaku do 7 dana. Ovu kremu također možeš nanijeti na lice, vrat, ruke, pa čak i na područje oko očiju. Ostaviš da djeluje 30 minuta, a zatim ispereš kožu mlakom vodom. Nadam se Od srca. da ti se ova krema jako svidjela. Prvu koju smo napravili možeš napraviti s eteričnim uljima ili bez njih. Ako ne dodaš eterično ulje, možeš je koristiti na području oko očiju. Izvrsna je, svidjet će ti se i izuzetno je povoljna. Dobro, opraštam se. Evo, ponovno sam nanijela kremicu. Prekrasna je. Prekrasna je. Zato se nadam da će vam se jako svidjeti, da ćete je podijeliti, pretplatiti se na kanal. Ostavite like ako vam se video svidio. I naravno, vaši komentari s vašim prijedlozima. Da mi kažete što mislite o ovom videu. Molim vas, podijelite ga, na taj način pomažete kanalu. I također se šire ovakvi prirodni recepti. Super ekonomične i izvrsne. Pusa, do sljedećeg puta. Bog!